Stanovnici mjesne zajednice Omazić i naselja Durakovići nakon skoro 40 godina čekanja više neće imati problema sa vodosnabdevanjem. Naime, završeni su radovi na rekonstrukciji vodovoda i obezbeđivanju dodatnih količina vode kroz novu bušotinu, a čije radove je finansirala općina Banović. Za sve njih završetak radova na obezbeđivanju dodatnih količina vode znači puno, jer kako kažu, redovno vodosnabdjevanje nisu imali nikada, a problem je pogotovo bio izražen u ljetnim mjesecima. Dosta smo sve imali gradsku vodu, plaćali smo gore opštini komunalnom, evo sad od danas, hvala dragom Allahu, ićemo valjda vjerovatno svojom vodom. 30 godina nismo imali vode, imali smo gradsku vodu, sad je on nama napravio i ovu vodu dole spojio, te mreže i šta će još biti, ja se puno u to ne razumijem, ali hvala mu, sad imamo vode. Ovo je jedna blagodat koja se ne mere platiti, koja nema vrijednost, znači, zahvaljujući eto i načelniku i narodu, Bogu hvala da smo došli i stabilni sad sa vodom. U okviru prve faze radova opremljena je pumpna stanica i urađena rekonstrukcija potisnog cjevovoda i distributivnih cjevovoda. Za ovu namjenu je iz općinskog budžeta izdvojeno oko 40.000 konvertibilnih maraka. Što treba kazati, napomenuti da će oni imati privilegiju da budu faktički snabdijevani sa dva vodovoda. Prva linija je gradska linija preko koje će se i dalje vršiti uredno vodosnabdijevanje, dok će ova druga linija koju vodu dobija iz dubinske bušotine služiti kao neka vrsta dopunske linije koja će u ljetnom periodu, sušnom periodu u slučaju nestašice biti u funkciji. U drugoj fazi naredne godine planira se raditi rekonstrukcija sekundarne mreže sa priključcima kako bi se gubici vode sveli na minimum. Ostaje nam još ta posljednja četvrta faza, to je, imamo već urađen projekat, spreman projekat da uradimo i rekonstrukciju sekundarne mreže koja podrazumijeva znači izmjenu kompletne sekundarne mreže, izradu šaktova. Nakon završetka i druge faze radova, odnosno rekonstrukcije sekundarne mreže za preko 250 domaćinstava ovog dijela Omazića, dugogodišnji problem vodosnabdjevanja bit će u potpunosti riješen.